Vučina, Zvonimira Šubarića, Edi Bašu, Darija Rugaševića, Matu Crčevića, Stipu Jančića, Luku Mijokovića, Filipa Žderića, Marka Dabru, Marka Kraljevića, Vlatka Šimunca, Mladena Matkovića, Jakova Filipovića, Filipa Uremovića, Ivana Grčića i Matiju Mišića. Velikim pljeskom pozdravimo doktora Josipa Filakovića. Potom i fizioterapeute Vanju Šimunića i Gorana Krolu. Pozdravimo i trenere Tomislava Stepića, Tomislava Vranjića, Sinišu Sesara. Pozdravljamo i pozivamo jednog jedinog Franu Vitajića, kapetana. I neponovljivog trenera Stanka Mršića. Sad jednim velikim pljeskom sve naše hrabre na ovoj pozornici, pozivajući ujedno i predsjednika Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija, gospodinu Miroslava Gabru, da nam se obrati s nekoliko riječi. Baš vas lijepo vidjeti, fino je biti u Vinkovcima. Ja bih se prije svega zahvalio njima. Znači, naši igrači su bili izvrsni, oni su najzaslužniji i sve ovo što smo mi proživljavali ovih godinu i pol dana naših prestečaja i svega što smo imali, sve se slomilo njima preko leđa i zato svaka im čast. I mislim da nije bilo vjere, a vjerovali su u sebe i mislim da smo potpuno zasluženo ušli u ligu. Također bih se zahvalio našim trenerima, imali smo tri trenera, Damira Milinovića koji je sastavljao ovu momčad, Miroslava Bojka koji je najduže bio trener 22 kola, Stanka Mršića koji je nas član na tortu, ima nešto što se stalno ponavlja iz godinu u godinu, a to su naši ultrasi. Ono što su oni napravili ove godine, inače prave i stalno, dosljedni su, uporni, i bez njih sigurno ovoga ne bi bilo. Ultras i svaka čast. Normalno moramo reći, bez našeg gradonačelnika sigurno ne bi mogli ništa napraviti. Grad nas prati, županija nas kako prati. Ja bih se zahvalio svim onim koji su ovih zadnjih 20 dana kad nam je bilo jako, jako teško pomogli. Uistinu su pokazali da imaju želje i snage, volje i srca da nam pomognu. Toliko, mislim da ova večer pripada ovim igračima ovdje. Hvala. Proslavljamo ulazak Cibalije u prvu Hrvatsku nogometnu ligu, omogućili su i organizirali
Ultrasi. Hrvatski nogometni klub Cibalija. I grad Vinkovci. Stoga s poštovanjem pozdravljam gradonačelnika Vinkovaca, doktora Mladena Karlića, i pozivam ga da nam se obrati s nekoliko riječi. Poštovane Vinkovčanke, Vinkovčani, cijenjeni navijači, Ultrasi, evo izuzetna mi je čast da vas mogu pozdraviti večeras ovdje na ovom našem trgu na kojem se događaju sve dobre stvari i da evo u ime grada svih građana Vinkovaca čestitam igračima Cibalije na ovom izuzetnom uspjehu koji su postigli. Evo nakon 3 godine druge lige konačno ponovo je ovaj klub prvoligaš, ja se nadam ozbiljan, stabilan, čvrst, koji će uvijek davati dobre utakmice na svim, posebno s onim najjačima, jer to nam je uvijek bila želja. Ja im želim puno uspjeha, pogotovo evo, zahvaliti treneru i neka svi oni koji vole Cibaliju daju svoj doprinos. Ja sam uvjeren da će sad pojaviti brojni sponzori, da će pojaviti oni koji vole klub, naši poduzetnici, ali uvjeren sam da će se nakon ulaska u prvu ligu naći i onih stranih partnera koji će željeti doći ovdje, biti dio Cibalije, dati novce da bi ovaj nogometni klub bio jedan od najjačih u Republici Hrvatskoj, a ja se nadam jednog dana da ćemo izići ponovo u Europu i biti jak evropski klub. Evo, svi zajedno to možemo uspjeti, a igračima puno uspjeha. Hvala. Hvala lijepa. Minutu pozornosti, svaki ovaj momak u nebesko-plavom dresu dao je svoj obol na terenu, a najbolji igrač po izboru sportskih novosti u sezoni 2015-2016 druge Hrvatske nogometne lige je kapetan Frane Vitali. A ujedno i najboljem strijelcu s 15 golova nagradu plava majica sportskih novosti uručit će dopisnik sportskih novosti Damir Begović. Zahvalio bi se najviše svojim suigračima. Ovo je njihova nagrada. Ne znam. Presretan sam i ovaj. Hvala svima još jednom. I ovo je dokaz ovaj. Htio bih samo reći da ovaj, pogotovo mladima, jednu poruku poslati. Ako je ovako ja star, kao u starim poznim godinama kao igrač koji je napravio ovo,
želio bi da mladi samo vjeruju i kad vjeruju, ništa nije nemoguće.